Dragi slušatelji, radio postaje Mir Međugorje, hvaljen Isusi Marija. Dobrodošli u emisiju Molimo zajedno radosna srca. Pozdravljamo sve vas koji ste se večeras odlučili udružiti u molitvu u ovom uistinu izazovnom vremenu, ali rekao bih i milosnom vremenu u kojem možemo posvjedočiti za ime, za Isusa Krista. Zato vas pozivamo, budite i večeras s nama u ovoj emisiji u molitvi, a pridružit će nam se u molitvi i još neki svećenici, tako da uistinu budemo lanac molitve s vama koji nas pratite putem radija ili YouTube kanala Agape RTV. Kad nam sve uzmu, govorio je blaženi Alojzije Stepinac, sklopimo ruke na molitvu i tada smo najsnažniji. Zato vam na početku odmah želim poručiti, ne bojmo se. Srce naše stavimo u Gospodina i pouzdajmo se u Boga. Dobro nam svi došli, pa evo ako imate u blizini i svijeću ili adventski vijenac, možete upaliti svijeće. Ako vozite ili ste negdje na radnom mjestu, obitelji, molite skupa s nama. Izgovarat ćemo različite zagovorne molitve u ovoj emisiji, a samo ćemo onda i kratko razmatrati poruku koju nam Bog šalje na treću nedjelju do Šašća koja je iza nas. Najprije ćemo započeti molitvom Gospodnjom, molitvom Očenaša, jer uistinu, kao što su apostoli tražili od Isusa, Isuse, nauči nas moliti. Kad su vidjeli kako Isusova molitva mijenja, kako Isusova molitva donosi promjenu, ozdravlja, hrome, sakate, nijeme, opsjednute, sve je zapravo Isusova molitva vraćala na nove početke i molitva Isusova donosi preporod. Zato i mi molimo da nam prvo Isus podari milost molitve, da počnemo vjerovati da molitvom i po molitvi mogu se i danas događati čudesa i Božije milosti. U ime Oca i Sina i Duha Svetoga, amen. Molimo za to skupa, Oče naš, koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljevstvo Tvoje, budi volja Tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svagdanji daj nam danas i otpusti nama duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim, i ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Amen. I našeg dragog Gospodina pozdravit ćemo svi psalmom. Slavimo Gospodina. Kaže, kličite i radujte se, jer je velik među vama svetac Izraelov. Dakle, nemojmo dopustiti da ne kličemo, ne radujemo se. Kršćansko srce i na križu može osjećati radost. Evo, Bog je spasenje moje. Uzdam se, ne bojim se više. Jer je Gospodin snaga moja i pjesma, On je moje spasenje. I s radošću ćete crpsti vodu iz izvora spasenja. Hvalite Gospodina, prizivajte ime njegovo. Objavite narodima djela njegova, razglašujte uzvišenost imena njegova. Pjevajte Gospodinu jer stvori divote, neka je to znano po svoj zemlji. Kličite i radujte se stanovnici Siona, jer je velik među vama svetac Izraelov. Tako pjeva psalam koji smo evo danas izabrali, koji želi slaviti Gospodina. Dragi slušatelji, dragi prijatelji, uzdam se u Gospodina, ne bojim se više. Zašto? Jer kaže psalam zašto? Jer je Gospodin naša snaga, naša pjesma, naša zaštita i što je najvažnije, Gospodin je naše spasenje. Zbilja smo danas u vremenu kada nam se želi podvaliti spasenje pod navodnicima, kad se nešto što nije ono vječno spasenje želi predstaviti i silom nametnuti kao jedino rješenje i kao jedini put. Evo naše
hvaliti i slaviti Gospodina i moliti da Gospodin evo nadjača sve te mračne i crne sile. U ovoj emisiji s nama bi trebali još biti uključiti se u emisiju brat Dražen Marija Vargašević, potom fra Mario Radman, don Siniša Paušić, don Toni Avijani, također će s nama i u molitvi u pjesmi biti Stijepo Gleđ Markos, a na kraju ćemo primiti blagoslov patera Roze Palića. Budući da evo i danas i ovih dana slušamo kako se udara i na djecu, kako se želi zapravo i djecu izložiti onome što nije za njih potrebno, jer svima je jasno kako djeca nisu ugrožena od opasnosti ovoga virusa, ali evo, želi se posegnuti da se i djecu našu dotiče s onim što je nevaljalo. Zato ću izgovoriti jednu molitvu, molitvu roditelja za djecu. Dragi roditelji, molite, molite, molite da zaštitimo djecu i mlade od onoga što im nije potrebno, da kalja njihov organizam, da uništava perspektive njihove budućnosti. Svemogući Bože, Ti si po proroku Malahiji obećao poslati proroka Iliju da obrati srce otaca k sinovima i srce sinova k ocima. Zahvaljujemo Ti za djecu koju si nam darovao, te omogućio da ih odgajamo i školujemo, brinemo za njihovu duhovnost i moral. Udijeli im duhovne i materijalne darove potrebne za vjerničko svjedočenje Tvoje ljubavi u svijetu. Daj da mi, roditelji, duhovni odgojitelji, naša djeca u nama vide ono što je ljubav, da rastu u ljubavi prema Tebi i jedni prema drugima, kao članovi vjerni crkvi katoličkoj i svome narodu. Gospodine, zaštiti našu djecu, da se nikakvo zlo na njih ne sruči. Mi vjerujemo, Gospodine, da možeš svojom silom i moći i našim molitvama zaustaviti mračne planove koji su već skovani i stavljeni u proces. Molimo, molimo i molimo za djecu i mlade. Dragi slušatelji, emisija Molimo zajedno, Radosna srca, program Radio Postaje Mir Međugorje i YouTube kanal Agape RTV. Sada ću zamoliti da jednu molitvu izgovori otac, brat Dražen Marija Vargašević. Dragi slušatelji, s vama je u kratkom razmišljanju i molitvi brat Dražen Marija Vargašević. Sveti Ivan od Križa upozorava da kad je duša vezana nije presudno je li to sa tankom niti ili debelim konopom, dovoljno da je vezana i da nije slobodna. Evo, svaka vezanost oduzima nam slobodu i otežava ili čak onemogućuje da postupimo prema Božjem glasu koji nam progovara u našoj savjesti. Zato molimo Gospodina Isusa da snagom svoje božanske ljubavi, snagom svoje otkupiteljske žrtve, prelomi svaku vezanost, slomi svaki okov kojim smo se čineći kompromise i pristajući na duh ovoga svijeta, tijela ili đavla, mi zapravo kompromitirali i upali u jednu sputanost, u mrežu ropstva. Gospodine Isuse, molimo te, slomi svako ropstvo. Ti koji si siromašan i ogoljen, koji si prihvatio spustiti se s božanskog prijestolja i podijeliti najteže trenutke koje čovjek može iskusiti, snagom svoga siromaštva, snagom svoje osramoćenosti, ogoljenosti, snagom dragovoljnog prihvaćanja ropstva kojega nisi zaslužio, daruj nama oslobođenje od svakoga ropstva. Prosvijetli, Gospodine, naša srca, naše savjesti, daruj nam duboki mir po svome svetomu duhu, da mognemo gledati Tvojim očima na svoj život, na naše dostojanstvo, na naš poziv u svijetu, na naše fizičko zdravlje u povezanosti sa duševnim i sa duhovnim zdravljem i zagledani prema vječnosti,
a ne tek prema vremenitom boljitku. Gospodine Isuse, molimo te, oslobodi nas od svake štetne podložnosti autoritetima ovoga svijeta. Ti si, Gospodin, rekao da je ovaj svijet pod vlašću zloga, ali si nam i rekao: ne bojte se, ja sam pobjedio svijet. U tvoje ime, Gospodine Isuse, odričemo se svake podložnosti bilo kojem autoritetu koji nisi ti i koji nije usklađen sa tvojom svetom voljom. Hvala ti, Gospodine Isuse, što ti u naša srca ulijevaš snagu da možemo djelovati sasvim u skladu sa savješću koju ti, Gospodine Isuse, prosvjetljuješ. Hvala ti na spremnosti na žrtvu koju ti nama daruješ, nemamo ju sami. Hvala ti, Isuse, što smo spremni odreći se svega što nam smeta da bismo bili u tebi slobodni, da bismo donosili ispravne i kvalitetne odluke, da bismo ustrajali u dobru i ljubavi, ali znali reći da, da onomu što je od tebe i ne, ne jasno i glasno onomu što nije od tebe. Gospodine Isuse, očuvaj nas od svake magle u kojoj bismo u strahu i u kalkuliranju i ljudskom samoumovanju poduzimali korake i donosili odluke koje bi za nas bile štetne. Daruj nam, Gospodine, čistoću svoga prosvjetljenja, zaštiti svako promišljanje i razlučivanje našega srca i neka tvoj sveti duh vodi svaki naš korak. Ti si nam, Gospodine, darovao neizrecivo dostojanstvo i slobodu si našu krvlju svojom platio. Gospodine Isuse, daj nam da budemo spremni braniti te darove i od sebe također dati i platiti onu cijenu usklađenu sa tvojom žrtvom i sa tvojom cijenom koju si za nas platio, kako bismo očuvali i bili dostojni tvojih darova. Hvala ti, Isuse, što se ti po nama proslavljaš. Blagoslovi nas, blagoslovi naše neprijatelje i daruj nam svima u tvome imenu i u tvome srcu mir. Gospodine, se spasi duše. Spasi duše od vječne propasti, a onda nam daruj i tjelesni i zemaljski blagoslov i neka se tvoje ime u svemu proslavi. Amen. Zahvaljujemo na ovom razmatranju i molitvi bratu Draženu, Mariji Vargaševiću i pozdrav cijelome Pelješcu gdje on sada službuje. Pročitat ćemo sada evanđelsku poruku koju smo čuli na ovu treću nedjelju Došašća. Iz evanđelja po Luki. U ono vrijeme pitalo je Ivana mnoštvo: što nam je dakle činiti? On im odgovoraše: tko ima dvije haljine, neka podijeli s onim koji nema. U koga ima hrane, neka učini isto tako. Dođoše krstiti se i carinici, pa ga upitaju: učitelju, što nam je činiti? Reče im: ne utjerujte više nego što vam je određeno. Pitahu ga i vojnici: a nama, što je nama činiti? I reče im Isus: nikome ne činite nasilja, nikoga krivo ne prijavljujte i budite zadovoljni svojom plaćom. Narod bijaše u iščekivanju i svi su u srcu se pitali o Ivanu, nije li on možda Krist. Zato im Ivan svima reče: ja vas istina vodom krstim, ali dolazi jači od mene. Ja nisam dostojan odriješiti mu remenje na obići. On će vas krstiti Duhom Svetim i ognjem. U ruci mu vijača da pročisti gumno svoje i sabere žito u žitnicu svoju, a pljevu će spaliti ognjem neugasivim. I mnogim je drugim pobudama Ivan narodu navješćivao evanđelje. Riječ Gospodnja. Neka je slava tebi, naš Kriste Gospodine. Evo, dragi slušatelji, dragi molitelji, prijatelji, vidimo da ljudi pitaju što nam je činiti. Točno ono što danas mnogi pitaju i sebe, i nas, i druge. Što nam je činiti, kako se postaviti u ovom vremenu straha, nasilja, represije, u vremenu gdje se zapravo želi reći Boga nema, nego se netko drugi, nekakvi drugi stožernici ustoličuju kao bogovi ovoga novoga svijeta.
Dakle, nemojte vršiti nasilja, kaže Isus. Ne vršite nikakva nasilja. Ne činite krivo drugima. To su Isusove riječi onima koji su imali moć, vlast, koji su imali vojsku, koji su imali represivni aparat. Dakle, nikome ne činite nasilja, nikoga krivo ne prijavljujte. Evo doći će vrijeme, vjerujte, dragi slušatelji, kada ćemo mi biti špijuni jedni drugima. Već to jest vani, kažu, izađe čovjek iz zgrade, odmah drugi prijavljuju. Eno ga, izišao, gubavac, nije cijepljen. To će nametnuti, da prokazujemo jedni druge, to je đavolski stil, đavolska metoda i plan. Nemojmo to činiti. Mi smo jedino dužni prokazivati zlo, nepravdu, kriminal, nasilje koje se događa možda u obitelji, a mi ne možemo više tu pomoći. Ali nemojmo se pretvoriti u one koji će špijunirati brata svoga, sestru svoju, prijatelje, susjede, rodbinu, poznanike, uposlenike, na poslu. Doći će dani kada će oni koji rade od straha i nemira postati suradnici zla i špijuni prijavljujući druge. Evo Isus kaže, nemojte nikoga prijavljivati, budite zadovoljni i ne činite nikakvoga nasilja. Zato se u ovom vremenu mi moramo i probuditi. Postoji jedna anegdota kako je jedan brod vozio svaki dan, razumije se, do maloga otoka i tog dana su, kaže, svi koji su ušli na brodić, brod mali, primijetili da je mučna atmosfera, da je mučno, nitko ne razgovara, pognute su glave, svi su to zamijetili. A onda je jedan čovjek prišao kapetanu pitati ga zašto su ljudi danas ovako mučni, tužni, neraspoloženi, sjetni, a on mu je onda pokazao dolje u brodu mjesto gdje je bio jedan lijes. Kaže, vozimo jednog mrtvaca, pokojnika, bit će pokopan na otoku. Evo, dragi prijatelji, meni se čini danas kao da se nama želi stalno u život ubaciti nekakva pokojnika. A prije svega, taj lijes, ti pokojnici su grijesi naši. Oni donose u nama neraspoloženje, nemir, strah i ono što nije Božije i što nije kršćansko. Zato se nemojmo pretvoriti u one koji će svakodnevno samo gledati kako izvući sebe. Danas se stalno, eto, kao govori, misli na druge, ali Isus stalno misli na druge. Isus je jedini ljubav, on je jedini dao sebe za druge. Ni od drugih tražio, ni prisiljavao ih, visite na križu, morate visiti na križu, jer ako se želite spasiti, očuvati. Ne, on je pošao na križ. To je ta razlika, to je ta velika razlika između Isusa i onih koji slijede Isusa i onih koji slijede ideje, platforme, agende ovoga izopačenoga, moram reći grešnoga, korumpiranoga, materializiranoga svijeta. Evo zato uistinu budimo poput Ivana Krstitelja. On zna tko je, vidite, on nije htio preuzeti ulogu spasitelja, jer zna da je jedan jedini spasitelj. Jedan jedini, a to je naš Isus Krist, dragi gospodin. Poslušat ćemo sada jedan dio pjesme koju će nam, evo, otpjevati u našoj emisiji iz Dubrovnika Stjepo Gleđ Markos. Kad te Isus dotakne, sve se mijenja, dijete postaneš. Gledaš svijet drugim očima, u tom tajna života počiva. Vodi me u nebo ljubavi, kao ptica slobodno. Vodi me u nebo gdje si ti i sakri me u zagrljaju svom, u zagrljaju svom.
kada život proleti, a moja duša tebi odleti. Vidjet ću te pravim očima, u tom tajna života počiva. Vodi me u nebo ljubavi, da letim kao ptica slobodno. Vodi me u nebo gdje si ti, i sakri zagrljaju svom, u zagrljaju svom, u zagrljaju. Dragi slušatelji, evo nakon pjesme Stjepe Gleđ-Markosa nastavljamo emisiju Molimo zajedno, radosna srca. S vama smo, vjerujem da mnogi s nama razmatrate i molite. Sada ćemo poslušati jednu molitvu i razmatranje koju će izgovoriti iz Šibenika gvardijan fra Mario Radman, fratar svećenik koji se uistinu dostojanstveno, kršćanski, isusovski bori za svoj vjerni puk. Pa evo, pozdrav svima u Šibeniku i po fra Mariju Radmanu, neka dođe blagoslov na taj Krešimirov grad, blagoslov na svakog čovjeka. Pa fra Mario, izvoli. Božja prisutnost među nama je uvijek neprimjetna. Bog se ne želi nametati. On nema potrebu biti nad nekim kao kojekakvi stražar. Nikoga i ničiji život ne ometa. Sa svom blagošću usmjerava, poučava, štiti i brani svakog od nas u potpunosti, poštujući slobodnu volju koji nam je ostavio kao najveći dar. Svatko od nas je u prilici uvijek odabrati biti s Bogom ili ga napustiti. Onaj tko je s Bogom, njegov život je prožit s njim i osjeća njegovu snažnu prisutnost. Osvjedočen je koliko Bog čini na njegovom životu čuda i otvara se milosti koja proizlazi iz te blizine. Premda nam je uvijek stalo do nas i do našega života, naša ulaganja su samo izvanjska. Više su to samo zahvati koji prikrivaju realnost. Pouzdajemo se u mnoge stvari, s nekima računamo tek privremeno dok nam druge postaju životno bitne. Postoji osobe u koje se pouzdajemo i kojima vjerujemo da nas neće nikada iznevjeriti. Ako se pitamo u koga možemo imati najveće pouzdanje, onda je to svakako Bog. U njega se pouzdajemo više od novca, više i od pitke vode, više od prijatelja i više od bračnog partnera, pa čak i više od života. No dobro je zapitati se u koga se Bog pouzdaje. Odgovor bi nas mogao iznenaditi. Bog se pouzdaje u ljude. On se pouzdaje u nas. Čudesno je da Bog ne odustaje od nas unatoč naših izdaja, nevjernosti i neuspjeha. On nam je povjerio veliki dar slobode. Nastavlja nam povjeravati da tu slobodu koristimo odgovorno, iskazujući ljubav Bogu i ljudima. Bog se pouzdaje također da ćemo navještati njegovu blizinu, njegovu milost i slavu. Dao nam je cijeli svijet i bez nas. Taj svijet neće ići nikamo, a kamo će ići ovisi od nas. Bog se pouzdaje u nas. Pouzdaje se da ćemo znati gospodariti svijetom poštujući Božju volju. I mi se pouzdajemo Boga iznad svega, ne samo zato jer smo doživjeli da nas druge stvari mogu iznevjeriti, nego i zbog jednostavne činjenice da se Bog pouzdaje u nas.
Zato ovo sveto vrijeme došašća najviše što možemo učiniti jest potruditi se obnoviti u sebi istinsku vrijednost koju smo upoznali u osobi Isusa Krista, sijati i drugima oko sebe svjetlošću spasenja, ne bi li drugi ljudi gledajući nas krenuli ispravnim putem. Amen. Hvala fra Mariju Radmanu iz Šibenika, Gvardijanu, na ovoj divnoj molitvi i neka Bog njemu da ustrajnost u plemenitoj isusovskoj kršćanskoj borbi. Jedna molitva ima koju je napisao Karl Raner, veliki teolog. Osnaži nam, Gospodine, nadu. Molimo te, Bože, milosti i života vječnoga. Umnoži nam i osnaži nadu. Podari nam krijepost jakih, tu snagu povjerenja i moć stamenih. Tako ćemo se moći uvijek nanovo i hrabro uhvatiti u koštac sa životnim izazovima, živjeti u radosnu povjerenju, korisno raditi i izvršavati svoje obveze, znajući da tamo gdje naše snage izdaju, djeluje Tvoja slava i Tvoje spasenje. Kako se Tebi sviđa, osnaži nam, Gospodine, nadu u ovom vremenu bez nade, ali u Tebi je, Gospodine, imamo. Radujemo se da će s nama sad biti svećenik iz slavonskog kraja, don Siniša Paušić, koji je već prije bio dio molitvenog zajedništva svećenika. Radujemo se što, rekao bih, u svakom kutku ove naše zemlje imamo one koji pružaju svoje ruke nad ovaj puk u ime Isusa Krista. Zato hvala ti, don Siniša, na sudjelovanju i evo molimo tebe, izgovori svoju molitvu i razmatranje. Dragi slušatelji Radija Mir Međugorje, dragi fra Mario koji nas iz različitih krajeva Hrvatske i Bosne i Hercegovine u ovoj svojoj misiji i svojim svećeničkim služenjem povezuješ u jedno tijelo, mistično tijelo Kristovo, sve vas pozdravljam iz Župe Podgajci Podravski, iz Đakovačko-Osječke nadbiskupije. S vama večeras u ovom molitvenom zajedništvu pridružujem se i ja, velečasni Siniša Paušić, župnik ove župe, i želim svojom blizinom zajedno sa svima vama posvjedočiti da u ove adventske dane kao crkva, kao braća, kao jedna velika univerzalna obitelj Božjega naroda imamo zajedništvo, zajedništvo vjere, zajedništvo nade i zajedništvo ljubavi. Nalazimo se u sjeni nedjelje treće došašća, nedjelje radosti, od kršćanske starine nazivanom Domenica Gaudete. I jučer smo promišljali, a evo možemo i cijeli ovaj tjedan zapravo, to je poruka za cijelo došašće i cijeli naš kršćanski život, pa čini mi se i za ovo vrijeme u kojem živimo, poruka i podsjetnik, odnosno poziv i podsjetnik na radost. Prvo čitanje jučer iz knjige proroka Sefanije poziva nas da kličemo od radosti, da vičemo od veselja, da se veselimo i radujemo iz svega srca. Sasvim razumno pitanje bilo bi, pa kako da se veselimo, kako da pjesmu Gospodnju pjevamo u zemlji tuđinskoj, u danima straha, u danima nesigurnosti. Ali što je izvor naše radosti, što je temelj našega postojanja? Kaže Gospodin, kralj Izraelov u sredini je tvojoj. U ovom zajedništvu molitve i ovim danima zla i pomutnje i otpada mnogih od istine, kako veli sveti, odnosno veliki papa Benedikt, doista smo pozvani ponovno potražiti i prepoznati temelj naše radosti, izvor naše radosti, to je sam Gospodin, njegova prisutnost među nama u crkvi, u sakramentima, osobito u presvetom oltarskom sakramentu. I sveti Pava u drugom čitanju veli, radujte se u Gospodinu uvijek, ponavljam, radujte se i Gospodin je blizu. Doista, ovih dana smo čuli i evanđelje gdje kaže Gospodin kada bude dolazio, kako će to izgledati, ne kaže kada, ali kako će to biti. I onda nam Isus veli, kad se sve to stane zbivati, uspravite glave svoje i radujte se jer približuje se vaše otkupljenje.
sve ovo što se danas događa i osobito ono što u crkvi se događa, što nas možda i žalosti, i plaši, i zbunjuje, i sva ta nesigurnost, i zbunjenost, i pastira, i stada, nek nam bude evo poticaj da još bolje otvorimo i oči, i uši, i srce, da molimo Duha Svetog da nam dade mudrost, da spoznamo, razumijemo i shvatimo znakove vremena u kojem živimo i da onda snagom vjere, snagom zajedništva, s Bogom jedni s drugima, snagom naše kršćanske i bratske ljubavi, budemo u svijetu oni koji će donijeti radost. Isus nam daje i radost i mir. Radost i mir su ono što nam danas treba kao lijek, nasušni lijek, kao kruh naš svakdanji. Taj mir i radost plodovi su Duha Svetoga. Pa dok se evo sabiremo i sastajemo u zajedništvu molitve i želimo pronaći utjehu u Gospodinu, u vjeri, u bratskom zajedništvu, neka nam Gospodin svima nama dade svog duha, duha mira, duha radosti, odnosno neka izlije na nas plodove svoga Svetog Duha. Što ovaj svijet danas više treba i kako bismo mi kršćani zapravo mogli biti istinski danas svjedoci upravo po radosti, u strahu donijeti radost, u nemiru donijeti mir, u prolaznome živjeti, svjedočiti, zauzimati se i navještati neprolazno. Bilo nam ovo sveto vrijeme došašća svima, vrijeme obraćenja, očišćenja, povratka Bogu, vrijeme u kojem ćemo ponovno pronaći i utemeljiti i posvijestiti si tko je izvor našeg mira i radosti. I neka nas ispuni svojim mirom, svojom radošću i učini u ovom svijetu da budemo svjedoci, da donesemo onoga koji je lijek i liječnik našoj slabosti, našoj nemoći, našim strahovima i našoj mlakoj ljubavi. Čuli smo divne zagovorne riječi Don Siniše Paušića, Bog i njemu dao ustrajnost u svoj toj našoj hrvatskoj dragoj ravnici. Kako je lijepo, Gospodine, živjeti s tobom. Kako je lako vjerovati tebi. Ovo je molitva koju je izgovarao Aleksandar Solženjicin, pisac, književnik. Kad duh moj slabi i prestaje shvaćati, kad i najmudriji ljudi ne vide dalje od jednoga dana i ne znaju što učiniti sljedeći dan, šalješ mi čistu sigurnost svoga postojanja i svoje brige da se ne zatvore sva vrata dobroga. Stignuvši na vrhuna zemaljske slave, promatram s čuđenjem prijeđeni put koji nikada sam sebi ne bih otkrio. Neočekivani put koji me beznađem doveo do mjesta odakle mogu čovječanstvu prenositi ocija i tvoga bljeska. Ti ćeš mi dalje pružati priliku, Gospodine, da ga odašiljem koliko treba. A kada prođe moje vrijeme, drugima ćeš naložiti da to čine. Hvala Solženjicinu na ovoj molitvi. A sada još jedan dio pjesme od Stjepe Markos Gleđa. Mario, o Mario, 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 o kako lijepa si. Zvijezde sjaju oko tvoje glave, anđeli te svojom pjesmom slave. Mario, Mario, o kako lijepa si. Mario, o Mario, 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 o kako lijepa si. Tvoj je smješak mele mojih rana, tvoje srce sreća mojih dana. Mario, Mario,
Mario, o Mario, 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 o kako lijepa si. Kad se našeg žića sjeća gasi, ti kod Sina Krista sve nas spasi. Mario, Mario, o kako lijepa si. Kako je lijepo slaviti i pjevati Gospodinu. Mi ćemo kasnije čuti jednu uistinu molitvu koju je snimio šetajući brdima iznad Dubrovnika Stijepo, to ćemo kasnije čuti. A sad ćemo se evo uputiti na jedan otok, udaljeni otok u Hrvatskoj, Vis, mjesto Komiža, tamo je župnik Don Toni Avijani, pa evo hvala Bogu da i na otocima molimo i slavimo Gospodina, pa čućemo i njegovu molitvu i za sve naše potrebe. Gospodine Isuse, koji dolaziš suditi zemlji, tebi se obraćamo u ovim teškim vremenima, dok strepimo od huke mora i valovlja i dok iščekujemo ono što prijeti svijetu, želimo se uspraviti i uzdignuti svoje glave prema tebi svjesni da se bliži čas našeg otkupljenja i želimo ti upraviti svoje molitve. Jedino u snazi molitve mi nalazimo jakost u bolima i nadu u beznađu. U prvom redu molimo te, Gospodine, za bolesnike širom svijeta. Olakšaj im boli i vrati im potpuno zdravlje ako im je to korisno za spasenje. Udijeli im prije svega milost da boli svoje strpljivo i odano podnose i tako zasluže obilne zasluge za nebo, molimo te. Gospodine, usliši nas. Gospodine, blagoslovi umiruće, blagoslovi sve koje će se uskoro s tobom susresti licem u lice. Mi vjerujemo da si od smrti učinio vrata vječnog života. Čuvaj našu umiruću braću i sestre u svojoj ljubavi i vodi ih sigurnom rukom u domovinu vječnog života s tobom, molimo te. Gospodine, usliši nas. Gospodine, izbore svake jakosti, pogledaj i štiti sve one koji se posvećuju bolesnicima i umirućima. Blagoslovi sve liječnike, medicinske sestre i drugo medicinsko osoblje u našim bolnicama, kao i sve osobe koje su na raspolaganju bolesnicima i svima drugima koji su pogođeni. Daj im snage da pored svih iskušenja ostanu u raspoloženju duboke ljubavi, suosjećanja i zajedništva sa svima onima koji su im povjereni, molimo te. Gospodine, usliši nas. Gospodine, rekao si po svetom Augustinu kako si nas za sebe stvorio i kako je nemirno srce naše dok se ne smiri u tebi. Gospodine, po svom milosrdnom srcu pogledaj milostivo na ovaj svoj hrvatski narod. Neka tvoj mir preplavi naše društvo. Neka tvoj mir dođe u svako raskajano i obraćeno srce. Neka među vođama i pukom zavladaju sloga i razumijevanje. Očuvaj nas od svakog razdora i Sotoninih zamki. Dopusti svojim vjernicima očuvanje savjesti, onog svetišta u našim tijelima koja su hramovi Duha Svetoga. Izli svoga duha kako bi među nama vladala ljubav, radost, mir, strpljivost, velikodušnost, uslužnost, dobrota, krotkost, vjernost, blagost, suzdržljivost i čistoća, molimo te. Gospodine, usliši nas. Gospodine, u tebe polažemo svu svoju nadu. Gospodine, ti si Bog živi, ti ostaješ do vijeka. Tvoje kraljestvo neće propasti, tvoje vlasti nema kraja. Ti izbavljaš i spašavaš, činiš znake i čudesa na nebesima i na zemlji. Učini da tvojom svemoćnom božanskom snagom, po zaslugama tvojih presvetih rana i predragocjene krvi, po zagovoru i zaslugama suza tvoje nebeske majke Marije, dočekamo vrijeme bez prijetnji i opasnosti po zdravlje, slobodu i život svakoga od nas. Daj da uspijemo sačuvati zdravlje duše, tijela, uma i duha.
i da te zauvijek jednom gledamo u tvom kraljestvu. Amen. Maranata, dođi Gospodine Isuse. Zagovorna molitva u izazovnom vremenu. Oče nebeski, Bože moj, Tebi upućujemo ovu usrdnu molitvu da nas u ovom izazovnome vremenu štitiš, braniš i čuvaš. Upućujemo Ti vapaj u svojim teškoćama. Ti si, Isuse, istina. Vodi nas i pouči u istini. Molimo da sjeme laži nestane. Očuvaj nas od bilo kakve zablude. Neka umukne svaki govor zloga. Neka prestane kraljevati laž, a neka vlada Tvoja jedina i sveta istina. Ti si, Isuse, put. Povedi nas svojim putem i čuvaj od stranputice. Neka Tvoji putevi budu i naši putevi. Kao nikada potrebni smo hoda i razgovora s Tobom. Možda smo zaboravili na Tebe. Ne prepoznajemo Te kao ni učenici na putu u Emausu. Isuse, oprosti nam što si zbog nas u ovome svijetu postao stranac kojeg ne prepoznajemo u svojim postupcima i svojim odlukama. Ti si, Isuse, život. Rekao si da si došao dati nam život u izobilju. Život je, Isuse, ugrožen. Ljudsko dostojanstvo se gazi. Savjest se kao Tvoj glas u nama prešućuje i kalja. Isuse, zato budi Ti naš život. Molimo Te za ugrožene živote, za bolesne, za umrle, da u Tebi oni vječno žive. Ti si, Isuse, rekao svetome Petru, Tvoje misli, Petre, su od ovoga svijeta. Tako smo često, Isuse, uronjeni samo u zemaljsko, prolazno, propadljivo. Daj nam se osloniti na Tvoje misli kako bi ovim svijetom pronosili logiku križa, a ne bijeg u vlastiti strah i trenutna zadovoljstva. Isuse Kriste, Božji Sine, moj brate i Spasitelju, radujem se što si postao čovjekom. Ti razumiješ naše boli, vidiš naše rane. Ti slutiš naša pitanja i naše dvojbe. Zato Ti upućujemo vapaj da nam prosvijetliš put kojim nam je ići u tami ovoga svijeta. Neka Tvoj izbor bude i moj izbor. Neka Tvoja muka bude naš put i uspjeh, Tvoja nedužnost naše nadahnuće i poticaj. Gospodine Isuse, Bože i Spasitelju naš, Ti si ljubio svoj narod, svoju zemlju, jezik i običaje svojih ljudskih predaka. Potaknut Tvojim primjerom, i ja Te molim za svoj hrvatski narod, ali i sve druge narode, da ostanemo vjerni Tebi i svome krsnome savezu, da raste i napreduje u narodu mir i sigurnost, ali Tvoj mir, Isuse, ne mir ovoga svijeta. Molim Te da naš narod ne prihvati ono što nije Tvoja volja ni Tvoj plan. Molim Te, Isuse, po majci Tvojoj i našoj majci,
da budeš bliz braći i sestrama koji osjećaju nemir, pritisnutost, ucjenu, strah. Molim te da nam čuvaš djecu i mlade od plana koji nije tvoj plan. Zaštiti našu djecu i našu mladež od onoga što nije tvoje sjeme. Zaštiti nas sve i zakrili svojim plaštem. O duše sveti, dušo moje duše, molim te prosvijetli svaku dušu i ljudsko srce da znamo što nam je činiti. Obećavam ti i obećavamo da ćemo se u svemu tebi podložiti. Molim te samo jedno, da upoznamo volju Božiju i da je u svakome trenutku ispunimo. U tvoje ruke stavljamo odgovorne koji donose odluke. Neka te odluke budu vođene i nadahnute tvojim promislom, a ne promislom ovog grešnog i preljubničkog interesnog naraštaja. To te sve molimo po majci našoj djevici Mariji, kraljici mira, našoj moćnoj zagovornici koja nas uvijek kod Boga zagovara. Amen. Rekoh malo prije, dragi slušatelji, da ćemo čuti jednu razmišljanje, molitvu, razmatranje, rekao bih nadahnuće. Naime, šetao je brdima iznad Dubrovnika, tog vječnog grada, ali kažem, jedino je vječno sve u Gospodinu, Stjepo Markos Gleć. Pa evo, šetajmo u mislima zajedno s njim po toj planini, brdu, i slušajmo što je molio Oca Nebeskoga. Tata, naš ljubljeni ljubitelju, naš roditelju, naša majko i oče, ti, tatice naš, odakle nam svako dobro dolazi, koji nas je stvorio na svoju sliku, koji nas stvara na sliku svoga sina, koji nas je naučio ovu molitvu, tata ljubljeni, blagoslivljamo te u ime tvoga sina Isusa Krista, sveti se ime tvoje, tata, koji jesi na nebesima, koji jesi na nebesima, svugdje si, oče, svugdje, ti si, oče, sve vladar, ti si svugdje, nigdje ne mogu pobjeći od tebe, nitko, sve, u svemu, ti si, gospodine, naš štit, naša obrana, naš stvoritelj, ti si naš izvor, naš put, istina i život, naš početak i kraj, koji nema kraja, ljubimo te, oče. Ti koji si na nebesima, tamo gdje te ne razumijemo i ne shvaćamo, tamo gdje Isus rekao o trećem poglavlju Ivanovoga evanđelja, ako ne razumijemo zemaljski, kako ćemo razumjeti nebeske stvari? I tako god će te ljubimo, onako kojeg ne shvaćamo i ne razumijemo, koji je iznad same riječi Otac, iznad same riječi Bog. Ljubimo ti, zahvaljujemo ti se što si nam se pokazao u svome sinu Isusu Kristu i pokazao svoju ultimu, svoje ljubavi. Ne postoji ništa veće od njega. Sveti se ime tvoje, ti si jedini svet, sve od tebe. Ti si drugčiji, ništa nije slično tebi, ništa nije isto kao ti. Ti si iznad svega, ti si u svemu, ali iznad svega. Ti si najsvetiji i sve svetosti, svaka svetost dolazi od tebe. Onoliko koliko čovjek otvori svoje srce, toliko tvoje svetosti u njega ulazi. Ljubimo te, sveti se ime tvoje, ljubljeni naš ljubitelju. Dođi kraljevstvo tvoje, budi volja tvoja. Dođi kraljevstvo tvoje, tatice naše. Tvoje kraljevstvo koje je jedino ispravno. Tvoje kraljevstvo koje je jedino kako treba. Tvoje kraljevstvo ljubi i njeguje život. Tvoje kraljevstvo nije tipično kraljevstvo sa mačevima i toljagama.
Tvoje kraljevstvo je kraljevstvo ljubavi. Tvoje kraljevstvo je kraljevstvo Božje djece. Tvoje kraljevstvo je Oče naš nebeski, najsvetije i najčišće. Tvoje kraljevstvo neka uđe u svaku poru našeg društva. Neka uđe u naše obitelji, naše domove, naše srca, našu domovinu, svijet. Neka Tvoje kraljevstvo pobjedi u sili i snazi Duha Svetoga. U sili i snazi Isusovog uskrsnuća. U sili i snazi Isusova začeća, rođenja, javnog djelovanja. Ljubimo Te, Oče nebeski. Ljubimo Te u svim Tvojim stvorenjima. U svim Tvojim anđelima i arkanđelima. U svim Tvojim životinjama, biljkama, prirodi. Ljubimo Te u braći i sestrama. Ljubimo Te u blaženoj djevici Mariji. Ljubimo Te u svetome Josipu i svim svetima. A najviše Te ljubimo u Tvome Sinu Isusu Kristu, našemu Spasitelju, kojeg si poslao da nas spasi od Sotone, od nas samih, od sivila, od zla, i da nas vrati i posveti i da nas dovede k Tebi, jer Ti si nam cilj. Ljubimo Te, Oče nebeski. Budi volja Tvoja, ne moja, ne naša, Tvoja volja bude. Tvoja volja neka bude. Nek se očituje Tvoja volja u našem životu. Gospodine, naš ljubljeni Oče, neka Tvoja sveta volja bude sa nama. Da sve što imamo bude Tvoje, za Tebe i po Tebi. Kako na nebu, tako i na zemlji, Oče nebeski. Neka bude isto kako i na nebu, tako i na zemlji. Ne želimo ništa drugo. Bez obzira na zlo i Satanu koji vlada ovom svijetu, mi se njega ne bojimo. Mi s njime nemamo ništa, odrećemo ga se. Njega i njegovih suradnika. Molimo za sve one koji su se podali i koji nesvjesno ili svjesno služe zlu. Molimo za njih da ih, Gospodine, spasiš, obratiš, da ih vratiš na put dobra, na put svetosti, da nas sačuvaš od svake prepirke, od svakog razdora, pametovanja, umovanja, mudrovanja. Želimo da nas vodi Duh Sveti u ljubavi, da ljubimo jedni druge. Gospodine naš ljubljeni, Ti si nam utrda, Ti si naš Ti, Ti si naša hridina, Oče. Ti si naš Otac nebeski, ljubimo Te, hridino naša, hridino, ljepoto naša. Kruh naš svagdani daj nam danas, prije svega daj nam kruh. Daj nam Gospodina Isusa Krista u Duhu Svetom da ga imamo, da se naša duša krijepi i da u našoj duši imamo raj. Da ne tražimo raj okolo, nego da raj bude u našoj duši, da raj bude u našem srcu. Da raj bude u nama, već sad, da ne čekamo neki drugi raj. Hvala Ti, ljubljeni Oče. Hvala Ti, utrdo, utjeho naša. Onda nam daj kruh sa Tvojim Sinom. Sve drugo što nam daješ, neka bude po Tvom Sinu i za Tvog Sina. Kruh zemaljski, zdravlje, duhovno i tjelesno. Gospodine, pomazi nam u financijskoj krizi. Ne dopusti da propadnemo, da nemamo. Nauči nas da budemo zahvalni sa malo. Nauči nas da uvijek shvaćamo da nam je uvijek dovoljno kad nam Ti daješ i više nego dovoljno. Nauči nas, Oče, da prepoznajemo uvijek Tvoju volju, da je ljubimo iznad svega, da Ti budemo vjerni, da se ne bojimo svjedočiti o Tvom svetom imenu, da budemo uvjerljivi kršćani, da budemo gorljivi, jer naša vjera je gorljiva. Nastala je na plamenu Duha Svetoga. Nije nastala na nekom ledenjaku. Da gorimo. Da budemo autentični. Kršćani ljudi. I prijatelji čovjeka i Boga. Otpusti nam naše duge. Otpusti nam sve naše grijehe. Koje i mi otpuštamo. Dužnicima našim i svim našim. Onima koji su nas povrijedili, koji nas vrijeđaju, koji nas omalovažavaju, koji se rugaju, koji nas truju riječima i djelima.
siguran sam da većina njih to čini nesvjesno. Nauči nas da tako isto ljubimo, kako bi nam ti pobrisao sve naše grijehe po tvojoj, po krvi tvoga sina. Ne dopusti da upadnemo u napast. Ti nas ne možeš dovesti u napast, ti nas ne uvodiš u napast. Satana nas uvodi u napast i mi sami sebe uvodimo u napast. Pomozi nam u tom trenutku da nikad ne upadnemo u napast i da uvijek Duh Sveti u mudrosti i razboritosti progovara u nama. Da čujemo tvoju riječ, da čujemo tvoj blagoslov. I izbavi nas od Satane, tvojeg neprijatelja, koji je otpao od tebe, koji te ne voli, Oče, zato što si tako milosrdan i tako pun ljubav. Satana želi zavladati ovim svijetom, želi da što manje ljudi dođe k tebi. Hipnotizira svojim podvarama, kao što je pokušao Isusa prevariti u pustinji, ali Sina Božijeg se nije dalo prevariti. Neka nas taj Duh, isti Duh Sveti koji je vodio tvoga sina, danas vodi u ovom trenutku da znamo razaznat podvale đavolske unutar naših obitelji, unutar naših zajednica, unutar naše crkve, unutar naše zemlje, naše grada, društva gdje živimo. Uvijek znamo prepoznati podvale đavolsku. Hvala ti, Oče nebeski. Hvala ti. Izbavi nas od zla, svih demona njegovih. Izbavi nas od naših slabosti, od naših grijeha, od naših nagnuća, naših požuda. Pomozi nam da umrtvimo svoje tijelo, da naš duh oživi, da ti možemo služiti besprijekorno u svetosti i čestitosti srca, kao što ti služi Majka Marija, koji nam danas šalješ da nas hrabri, bodri kao duše u čistilištu. Blagoslovi našu crkvu, ujedini nas, Oče, ne dopusti razdore i raskole, jer duh razdora koji vlada u svijetu, kroz zajednicu, brakovima, obiteljima, u crkvi, društvu, u svakom segmentu društva, želi da se razdijeli svi. Da se ja razdijelim u sebi, da me ima trojica. Ti ne dopusti to, Oče. Razdijeli samo grijeh, sačuvaj ljude. Spasi nas po svome sinu, Isusu Kristu, kojeg si nam dao, kojeg ljubimo i kojeg prihvaćamo svojim kraljem i spasiteljem i koji vlada u vijeke vjekova. Amen. Hvala ti, Oče nebeski. Dragi slušatelji, evo zahvaljujemo Stijepi na pjesmi, na ovoj divnoj molitvi. Ovaj program Radio Postaje Mir Međugorje, emisije Molimo zajedno, Radosna srca, koju pratite i na YouTube kanalu Agape RTV. Sada ćemo otići do Italije, do Trsta, a zamolit ću sad sve svećenike, a mnogi su s nama jer su tako obaviješteni, sve svećenike koji nas slušaju, dok bude sada izgovarao molitvu blagoslovnu pater Rozo Palić, da ispružite ruke nad narodom. Dakle, dragi svećenici, dignite svoje ruke i vi biskupi koji nas slušate, da Bog blagoslovi i očuva svakog čovjeka ovoga svijeta i da nam Bog udjeli dobro. Mi ćemo, svećenici, držati uzdignute ruke dok pater Rozo Palić moli. Gospodine Isuse Kriste, Sine Boga živoga, neka siđe obilje Tvoga blagoslova na cijeli naš hrvatski narod, gdje god se nalaze diljem svijeta, blagoslovi cijelu Europu, blagoslovi, Gospodine, ovaj milosni dar u nama i po nama, što si ga Ti utisnuo po daru svećeništva. Neka ovaj Tvoj blagoslov postane izvor milosti, ozdravljenja, spasenja za cijeli Tvoj narod, za sve narode, Gospodine. Blagoslovi našega Papu Franju, blagoslovi sve biskupe, sve svećenike, redovnike, redovnice, blagoslovi sve obitelji, Gospodine. Neka ova noć, Gospodine Isuse, bude prožena svjetlom ovoga blagoslova, da Ti, Isuse, ispuniš svojim mirom, blagoslovom, jasnoćom sva ljudska srca koje Te iskreno žele upoznati, susresti. Ti
Ti si, Gospodine Isuse, kralj neba i zemlje. Mi Tebe priznamo kao jedinoga spasitelja, otkupitelja. Ti si živa, utjelovljena riječ. Rasvjetljuj, Gospodine, sve državne poglavare, sve one koji donose zakone, Gospodine, da ih usklade s Tvojim planom po bezgrešnom srcu Tvoje ljubljene majke i naše zagovornice, kraljice mira. Neka se spusti duh mira, duh objave, duh mudrosti na sve one koji su odgovorni za živote drugih. Izručamo Ti, Gospodine, sve liječnike, sve liječničko osoblje, Isuse, sve mlade, svu djecu, sve one koji su začeti u krilima njihovih majke. Zaštiti sve te živote, Gospodine, i ovim blagoslovom razlomi sve okove smrti, prokletstva, sve utjecaje zloga, da se u srcima ljudi rodi novo pouzdanje, obnovi vjera u sve, Gospodine, da Ti u ovim našim vremenima stvoriš ono što si obećao, novo nebo i novu zemlju. I po Marijinim prečistim rukama, po njenom bezgrešnom srcu, blagoslovio vas i čuvao svemogući dobri Bog, Otac i Sin i Duh Sveti. Amen. Hvala i slava Gospodinu. Dragi naši prijatelji i slušatelji, molite, molite, molite. Gospa kaže u Međugorju, molite dok vam molitva ne postane radost. A onda će ta radost ovaj svijet pretvoriti u svijet nade, u pobjedu dobra, pobjedu jedinog spasitelja i kralja Isusa Krista. Hvala vam što ste s nama bili u ovom programu. Molite i dalje, nakane su razne pred nama, pa neka vam Bog evo podari radost molitve. Hvala svim svećenicima diljem svijeta koji su s nama molili i po svojim rukama dijelili blagoslov. Urednik i voditelj ove emisije bio je fra Mario Knezović. Mir vam i dobro. Bog vas, dragi, blagoslovio.